Je najskuplja grada na svijetu, 14 milijunske Moskve u kojoj je besplatan samo pogled na neprocjenjivo kulturno bogatstvo. Velegrad velikih suprotnosti, grandiozne prošlosti i nove stvarnosti u kojoj živi 17 milijardera i 2 milijuna siromaha, gdje jedni uz druge širokim gradskim ulicama voze stare Lade i Volge i luksuzni modeli Mercedesa, BMW-a ili džipova. Milijun turista svaki dan posjeti taj najveći evropski grad u kojem živi svaki 10. Rus, dakle njih 15 milijuna. Nekadašnja komunistička Moskva u kojoj ste mogli umrijeti od gladi šećući se ulicama bez restorana, doživjela je procvat u svakom pogledu. Mogu vam reći ukratko da se život okrenuo za 180 stupnjeva. Potpuno se promijenio. Dobili smo sve moguće slobode koje prije nismo imali. S druge strane, moramo se sami više boriti za svoj život, za karijeru, što prije nismo morali. Prije se o tome za nas brinula država, a sada u prvi plan dolazi individualnost svakog pojedinca. Današnja Moskva grad je s mnogo vodoskoka, parkova, cvijeća, nasmijenih ljudi, grad u čije se uređenje i obnovu mnogo ulaže. Ovdašnji gradonačelnik dao je srušiti najveći hotel na svijetu Rusija s 8,5 tisuća soba, koji je 30 godina bio simbol komunističke glomaznosti i socijalističke arhitekture, kako bi na njegovu mjestu niknuo novi hotelski kompleks deluks kategorije u potpunosti uklopljen u ambijent susjednog Kremlja. Moskovskom panoramom dominiraju zlatne kupole crkvi i 7 nebodera koje je dao sagraditi još Staljin kako bi se vidjela moć i snaga tadašnjeg Sovjetskog saveza i blješteće reklame velikih svjetskih tvrtki. Iza toga glamura i vječnih babuški omiljenog ruskog suvenira skriva se ona svakodnevna Moskva sa svojim problemima. Na prvom mjestu to je problem gradskog prometa. Neprekidno se stvaraju čepovi jer je nedovoljna protočnost automobila. Stambeni problemi su također izraženi, ali se mogu brzo i uspješno riješiti jer se u Moskvi puno gradi. Kao i u svakom velegradu i mi imamo problem kriminala. Ovamo dolaze ljudi iz svih krajeva bivšeg SSSR-a, a neki od njih ne dolaze baš u iskrenoj i dobroj namjeri. Njih 2-3 milijuna u Moskvi žive na crno i obavljaju poslove koji su za Ruse ponižavajući. Tadžikistanci čiste ulice, Uzbeci i Ukrajinci rade na građevinama, Gruzijci prodaju po moskovskim tržnicama. Moskovskim se 90-kilometarskim metrom svakodnevno vozi 9 milijuna ljudi, a zakrčenim ulicama prometuje 3 milijuna moskovskih i 2 milijuna automobila iz bliže okolice. Litra benzina je kao i karta metroa oko 4 kune. Minimalna je plaća 60 eura, a 300-400 eura dovoljno je da se preživi u Moskvi. Posebna priča su moskovski umirovljenici. Umirovljenici primaju državne mirovine od 80 do 90 eura. Grad svakom svojem umirovljeniku daje gradski dodatak koji može biti trećina mirovine. Zato moskovski umirovljenici žive bolje od onih drugdje. Osim toga, svaki penzioner ima socijalnu karticu koja mu omogućuje besplatan gradski prijevoz. U robnim kućama također dobivaju popuste, a što se tiče stanarina, svakom je umirovljeniku odobren popust od ukupne vrijednosti režijskih troškova. Nakon raspada SSSR-a Moskva je postala grad velikih mogućnosti. Državni su stanovi u kojima je živjelo 80% Moskovljana prodavani za kopijejku. Trebalo je samo napisati zamolbu i društveni stan bi postao privatno vlasništvo. Danas je četvorni metar stana u elitnim dijelovima Moskve poput povijesnog Arbata i do 8.000 eura, a kupuju ih uglavnom stranci. Tipična Ruskinja ima samo jedno dijete, a takav zabrinjavajući pad nataliteta ruski predsjednik nastoji zaustaviti povećanim beneficijama majkama koje se odluče na više djece. Prosječna moskovska obitelj najviše novca troši na hranu. Ljudi najviše kupuju nove stanove, ulažu u obnovu starih i kupuju bijelu tehniku. Posljednjih 15 godina naši ljudi puno više putuju, a svaka druga moskovska obitelj godišnji odmor provodi u inozemstvu. Moskva je kulturna metropola Rusije, vječna inspiracija umjetnika, grad s 400 knjižnica, više od 500 znanstvenih institucija, nekoliko sveučilišta, 50 kazališta i koncertnih dvorana u kojima se dnevno održava i po nekoliko nastupa najvećih svjetskih umjetnika i orkestara. Među njima je ovih dana bio i naš svjetski poznati ansambl Lado. I ova kulturna raskoš i siromašna gradska periferija s početka, sve je to Moskva.